Pozdrav svima! Danas crtamo gradbenim i obrisnim crtama. Za današnji rad potrebni su nam tuš i pero, rupčići i hrapavi deblji papir na kojem ćete crtati. Zaštitite površinu na kojoj ćete raditi. Pazite, tuš se gotovo i ne može oprati. Nemojte otvarati tuš dok vam učitelj ili učiteljica ne kažu. Sve stvari koje bi se mogle nehotično zaprljati tušem, pomaknite dalje od mjesta za kojim ćete raditi. Zaustavite video i pripremite se za rad. Ponovimo kako se koristimo tušem. Tuš je crtačka tehnika. Crtamo perom ili drvcem, tako da ih umočimo u boju te prenesemo na papir. Potezi su nejednolični. Što više povlačimo drvce, trag boje je slabiji, dok ne iščezne. Već smo naučili da tušem možemo povući različite vrste crta po toku i karakteru. Zaustavite video i pokušajte ih uočiti sami. Primjećujete ravne i zakrivljene crte, izlomljene, zatvorene i otvorene, te tanke i debele. Uz crte po toku i karakteru postoje i obrisne crte, koje još nazivamo konturnim, te gradbene crte koje nazivamo strukturnim. Obrisne crte opisuju granicu lika, odnosno rub predmeta. Gradbene crte su crte koje grade neki oblik iznutra, dodavanjem puno manjih dijelova koji čine cjelinu. U prirodi nas gradbene crte podsjećaju na travu, grane, crte na lišću, kosu ili ježa. Uočite i usporedite vrste crta na crtežima konja, čempresa i prizora iz ruskog baleta. Na kojem crtežu uočavate samo gradbene, na kojem samo obrisne crte, a na kojem i gradbene i obrisne crte. Zaustavite video i pažljivo promotrite reprodukcije umjetničkih djela. Picassov konj nastao je jednom obrisnom crtom, dok je Van Gogh čempres nacrtan gradbenim crtama, a kod prizora iz baleta vidljive su i obrisne i gradbene crte. Današnji zadatak je tušem i perom nacrtati mačku. Gradbenim crtama prikaži građu njezina tijela, dlake, a obrisnim detalje, oči, brkove, pandže i sl. Zaustavite video i crtajte obrisnim i gradbenim crtama. Svoj rad fotografirajte, fotografiju pošaljite svom učitelju ili učiteljici. Koji je bio današnji zadatak? Današnji zadatak bio je tušem i perom nacrtati mačku. Čime ste crtali? Crtali ste tušem. Kakve ste crte trebali koristiti? Trebali ste koristiti obrisne i gradbene crte. Jeste li zadovoljni svojim radom? Zaustavite video i pokažite na crtežu obrisne i gradbene crte. Hvala na pozornosti i pozdrav!